Iako su teško bolesni, pred pacijentima odjela hematologije i onkologije Klaićeve bolnice barem su malo veseliji dani. Zahvaljujući humanitarnoj organizaciji Humanity First, donirane su im prijeko potrebne pumpice za kemoterapiju, igračke i didaktička oprema. Donacije bolnicama uvijek su dobrodošle i iznimno važne, pogotovo za dječje bolnice u kojima se liječe teško bolesni mali pacijenti, a nedostaju osnovne potrepštine i oprema. Nama je itekako vrijedna donacija, jer su to u stvari aparat, infuzomat koji nam omogućava sigurnu primjenu kemoterapijskih i suportivnih lijekova. Sretni smo zbog donacija. Donirana medicinska oprema olakšat će liječenje, a djecu će ipak najviše razveseliti igračke. No zbog ove donacije nisu sretna samo djeca. Također i moji radni terapeuti zbog velike količine didaktičkih igračaka koje će sigurno oplemeniti boravak djeteta u bolnici i nekako smanjiti sam stres cijele obitelji. Donaciju je uručio Patrick Ostrihon u ime Humanity Firsta, dobrotvorne organizacije koja je osnovana radi promocije i zaštite ljudskog života i dostojanstva. Danas ima podružnice u više od 40 zemalja, a projekte provodi u još više njih. U Hrvatskoj su dosad, među ostalim, pomogli i nabavom agregata nakon poplava u Slavoniji, te brojnim drugim akcijama. Pomagat će i u buduće.